Dragi gledalci, mi nastavljamo naše rano jutro. Evo jednog važnog gosta, evo jedne važne teme. Književno nebo je svakako bogatije za jedan naslov, književna pozornica za još jedno važno ime. U pitanju je Nemanja Gavrić i njegova dvosmislenost besmisla. Nemanja, dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. Nemanja, pravac iz Bijeljine kod nas. Tako je. Sjajno. Hvala vam što ste došli i što ste došli ovako rano da pričamo zaista o važnoj temi, a to je vaš prvi naslov se pojavio na književnom nebu, obogatio ga, promocija nam tek dolazi. Upravo tako. Kada će se desiti a, promocija? Prvo, prvo se zahvalima ja vama na pozivu, a nije teško ustati rano kada su ovako lijepe teme. Tako je. A, promocija tek treba da se desi 19. marta a, u Bijeljini u gradskoj biblioteci Filip Višnić od časova. Pa eto, iskoristio bih ovu priliku sve zainteresovane da vidi da čuju nešto drugačije od ono što danas može da se pronađe kad su u pitanju i dijela književnosti i uopšteno. Tako da eto, pozovem ih ovim prilikom koje je mogućnosti da dođe na pogledatak. Tako je, Bjelježan nije daleko ni od Beograda, pa Do. mogu i Beograđani da se malo tako provozuju, je. prošetaju i u jednom lepom događaju. Ko će učestvovati na promociji? Pa, pored nazovimo na naz, neki način mog mentora koji je, je upravo i moj način pisanja moje profesorice iz uh, srednje škole koja je živi ovdje u Beogradu, uh, koja je i recenzent i uh, lektor uh, mog djela. Uh, ona će da vodi, da nazovimo glavnu riječ. da kažemo kako se zove. Uh, da, Mirjana da. Pozdravljamo Mirjanu. <laughs> tako da ona će voditi glavnu riječ na toj promociji i bit će moj profesor sa fakulteta pedagoškog, pošto sam završio pedagoški fakultet, uh, doktor muzike koji je baš nedavno doktorirao ovdje u Beogradu. Uh, profesor Ljubo Škiljević, On će da svira na harmonici onako da malo upriličito, pošto smo nas dvojica. Uh, godinama unazad, pošto se ja bavim muzikom takođe, radili na velikom broju promocija. Smirali smo na velikom broju promocija, organizovali brojne promocije, tako da eto on će sad sada svira A sada si dočekao da Upravo organizuješ to. sobstvenu? Da organizujem sobstvenu promociju i sada ja gledam kako sviraju za mene, da ne sviram ja to drugim. Tako drugima. je, da malo i ti uživaš. <laughs> Bravo. Ja sam, dragi gledalci, prestala da persiram našem dragom gostu, jer je on koliko imaš godina? Pa dva 92. godište. <laughs> <92. laughs> godište. Ali svakako to je jedno veliko ohrabrenje za sve mlade. Veoma si mlad autor, a već si došao do velikog, da kažemo, dostignuća. Pa ja smatram tako. Iskreno, u današnje vrijeme, uh, mnogi kažu i slažem se ja sa tim da je hrabar čin uh, današnje vrijeme izaći sa knjigom. Da predstaviš uh, sebe nekom širem okruženju na neki drugačiji način. Tako da Dijelim tvoje mišljenje, svakako. E, eh, to mi je veoma drago. Nemanja, inače, spomenuo si u jednom trenutku da sviraš, da. pevaš. Uh, Šta sviraš? Koji sviram, instrument? Pa, gitara je moj primarni instrument. Harmoniku A dobro, sam to svirao. ti da se udvara žena, pa znam, <laughs> ja to, <laughs> to nema. Većinja počne svirati gitaru zbog toga. A meni, je recimo, da. A meni je recimo bio san uh, da sedim na plaži, na moru ja sviram gitaru mor, da sviraš mor. Da, meni je to, mm -hmm. naravno, tvoje okruženje, tvoje društvo. Ali to mi je nekako bila ono prva slika u glavi kad sam ja počeo da razmišljam o, o, o gitari, pošto sam ja svirao harmoniku kao mali, nekih 4-5 godina, pošto otac mi je harmonikaš. Aha, nekako okay. je bilo ono skladno da nastavim ja da sviram harmoniku. I da su došle te prilazne godine pubertetske, počeo slušam Exiu Rock i slično. Sad kako reći, tati, tata, neće sviram harmoniku više. I onda sam ja nekih godinu i po dvije imao pauzu, nisam svirao ništa, jer nisam imao hrabrosti da kažem da svi sviram harmoniku. I bili smo u nekom koncertu, baš nas dvojica, i neki momak je svirao gitaru, i ono je kucnio ovako kao, hoćeš ti da sviraš gitaru? Ja, o tebe Bog pogleda da. u tom trenutku. <laughs> naravno da hoću, da sam kupili gitaru i tako je počelo, taj moj dio sa gitarom. Ali dobro, sigurno postoji jaka spona između muzike i pisanja. A, da, pošto... Verujem da se tu rađaju raznorazne inspiracije. Upravo to, pošto usko je povezano jer ja radim i pišem pjesme radim tako. muziku za pjesme, pišem tekstove, tako da kompletno... Kao tekstopisac? Da, kao tekstopisac. Imam nekih dvadesetak urađenih pjesama iza sebe. Nisam još izlazio u, u javnost da to prodajem, prezentujem i slično. Ali zašto da ne? Zato što još uvijek skupljam a i ne bih da dajem u bezcijenje. Dobro, Tako da polako, biće, bit će vremena i za Hoće sigurno. Da se vratimo mi malo na, tvoju, na, tvoj, na tvoj prvenca. <laughs> da, dvoličnost besmisla. Dvoličnost besmisla. Šta to zapravo znači? od kuda taj naslov? Znamo da je naslov kapija za sve. Uh, jeste. I zaista nešto što nas privlači. Ali kuda nas vodi ovaj ulaz? Uh, pa ja generalno uh, ne volim dvoličnost uopšte i smatram je kao što naziv kaže nekom besmislenom stvari nepotrebnom stvari tako da je to sklopilo se ta dvoličnost koja je besmislena i došli smo do te dvoličnosti besmisla uh, to više opisuje onako taj prvi dio knjige pošto knjiga je podijeljena na neke dvije tri etape uh, prva je onako uh, ja to nazovem politička onako malo misaona društvena drugi dio je ljubavni i uhum. kao što se rekla je taj naslov, ali korice... kako se... da se mlad čovjek izbori između ovih to. uslova i, i želja. I da prođe između svega toga, da dođe tamo gdje je pripada. Baš sam uh, dobro si naglasila taj naslov, pošto on opisuje uh, taj prvi dio knjige. Da je taj moj neki mladalački bunt, uh, nezadovoljstvo za okruženje, pošto sam ja to pisao za deset godina. Stvarno? Da, i onda se ljudi začude kao deset godina kao knjiga. O, <laughs> očekuju, očekuju nešto obimnije. Međutim, to je moja životna filozofija. Čitav život se baziram na tome sa što manje reći što više. Da, svakako je manje više. Da. I bukvalno, posljednja rečenica, poslije svega napisana u knjizi je nisam tražio širinu, tražio sam suštinu. Pa to je Tako da dakle, sam ona baš tome da li ona može da nam posluži, pošto znamo da je to, tako reći, jedna zbirka malih da. priča, da, osvrta. Tako. Da li može da nam posluži kao jedan priručnik životni? Pa mnogi ga i zovu džepni priručnik. Džepni priručnik. Da, jer on u svakom trenutku može da se pronađe nešto. Malo da, manje ma, bio bi džepni. Da, možda malo neki veći džep, ali <laughs> no, dobro. Pa dobro. Dobro, ženskom osoblju je lakše zbog pa torbice to i slično. Da. Pa, da. Tako da može biti džepni priručnik. Nadovezao bi se na tu priču što si napomenula već naslov, što vuče i korice. Uh, ja sam težio ka tome, pošto uh, ja ne bih izdao knjigu da nisam znao da je kvalitetna. I to što sam napisao znam da je kvalitetna, ali opet današnje vrijeme kako privući nekoga ako ne Tako koricama. onda sam ja baš posvetio dosta pažnje koricama, uh, kompletan knjiški dio se nalazi na tim koricama. Tako je, znak uh, pitanja. Znaj... Je taj znak pitanja sam uh, formulisao u glavi prije 4-5 godina kad sam shvatio da pišem knjigu. Pošto je u početku pisanja u srednjoj školi nisam znao da je to knjiga, da će biti knjiga nego sam pisao svoj rokovnik, onako te neke priče, teme koji su nalazile i kad sam shvatio da će biti knjiga, uh, znao sam da mora da bude upitnik na koricama. To mi je bilo primarno. Zato što je knjiga prepuna pitanja, mojih unutrašnjih pitanja za okruženje. A odgovora? Uh, pa ima i po koji odgovor, ko može da ga nađe. <laughs> upravo to. I onda sam bazirao taj upitnik da bude dominantan na koricama. Kao što vidiš, upitnik izgleda i kao labirint, Tako ali je. izgleda i kao uh, kovrđe. Pošto u ljubavnom dijelu knjige onako svi se zalepe za taj dio priče, zove se Kovrđavi osmijeh. Svima je nekako interesantna, iz kog razloga ne znam. Svi to da pričaj. Tako da, svi se zalepe baš za taj dio. Tako da taj a, upitnik predstavlja i te a, Kovrđe tog osmijeha. A šta znači Kovrđe tog osmijeha? Možeš malo pa, da nam po, pojasniš? <laughs> pa interesantno je. Ili moramo ipak pročitati? Pa, bolje da se pročita, da zainteresujemo. Onako, pa to nije, da ne to, nije tako, to nije tako dugo. Upravo tu. Sa evo, manj, ja ću sa to. Sa što manje sa što više. Evo može, e, pustit ćemo ti desetak sekundi. Pošto neću ja jer... prisustovati promociji 19. marta, ali tako? Tako je, nažalost. Ali, svakom, nažalost, <laughs> tako je. Ali evo, ja ću da dam svoj mali doprinos ovoga jutra. Možda, pustit ćemo te nekih... <laughs> da nekih desetak sekundi. <laughs> ono što je uradio jedan osmijeh prekriven kovrđavama neće dugo biti ponovljeno. Nema tog okeana koji nosi toliko snage kada zapljusne zidove dokova. Nema tog vjetra koji može iščupati drvo sa korijenom. Toliko je nemjerljiva njegova snaga. Snaga tog pogleda koji sam dobio te večeri. Predoboran da... Uh, predob, predob, uh, a, prodoran, da. <laughs> pardon, jutro je, izvini, Naravno. prodoran da zatreperiš, a prijatan da se naježiš. Pa ovo je osmeh koji se pamti. Pa, da, da Koji ostavlja trag celog života. Pa eto, očekljivnost... O kom osmehu je reč, priznaj. Pa, znaš kako, e, i na početku moje knjige da sam onako dao na interesantan način, zove se nešto kao predgovor, da sam rekao da kroz moje priče vi ćete da pričate svoje. Ono što sam ja možda doživio, vi ćete sigurno da proživite. Tako sam ne, ono što, ostavio... što je zaista sjajno jeste da zaista svi mogu da se negde poistovete. Svi imamo taj upravo neki upravo osmeh koji pamtimo ili bi bar bilo lepo da, da. imamo. Bravo. Tako da je svakako sjajno što si negdje išao na to. Pa kompletna knjiga, sve priče koje su u su bazirane na taj način da jednostavno ono što mi ne primjećujemo, a okruženi smo tim stalno, uh, gubi smisao u današnje vrijeme. Jer je prebrz tempo života, uh, nemamo vremena da pogledamo neke stvari oko nas. Kad pričam recimo o ljubavi, o tome sam pisao, ok, svi mi zamislimo kad kažemo ljubav, djevojka i momak. To je neka prva asocijacija, ono sklad ljubav. Tako je, Ali ljubav tako. je i kad prođe, tu sam i pisao tu, kad vidiš djecu kako se u golbovima kad priđu u parku da se igraju. Pa no, dobro, da svuda. Kad vidiš svuda. upravo to, deda koji stavlja užurbanu kapu, deda mraza i nosi paket s To je ogromna ljubav, ali pa, to slabo ko primijeti. Tempo života, borba za egzistencijom i slično, ja to razumijem. Ali zato sam ja pisao na taj način da probam malo da... Vratim pa dobro, to je negdje i svrha umetnika da podsjeti na pravu vrednost. Ja sam izabrala još nešto. Može. Pogledaj se se zove, da. ali dok nisam znala da postoji uopšte Kovrđevi osme. <laughs> <laughs> to je najkraća priča, ubedljivo. Ova, pogledaj Da, se. Pogledaj e, se. Eto, to je u stvari manje je više. <laughs> Upravo to, a onako dominantne. E, ide promocija, 19. mart, zamislimo to. Ogolio sam je tako obučeno i bila je samo moja. Znao sam kako da je navedem, da gleda sebe iz trećeg lica, da posmatra i uči. Samo sam je ogolio, tako obučeno. Ovo je zaista nemanja sjajno. Hvala ti, drago Meni mi. je ovo odmah privuklo pažnju. Tako, tako malo reči, a tako mnogo Rečeno. rečenog. Da. To je ono čemu ja stvarno težim. Ne manje, mi smo se sve ovoga jutra razumeli. Pa <laughs> jesmo, ja krenula nam ja <laughs> je lijepo. Jesmo, je Ne, svakako će, svakako pročita i dođe do ovog naslova, reagovati kao i ja. A nadam se da hoće iskreno. Hoće, hoće, sigurno. Zato što je, zaista, su reči koje se kao što smo i rekli, mogu, možemo lako da se poistovetimo. Aktuelne su reči i večne, vremenske. To je, to je to ono što, na što sam ja najviše ponosan. I na te riječ koje će ostati, ostati će ta neki trag. Tako da to je ono na što se... To mi je glavno, kad kažem, zašto si ponosno Pa dobro, u to je negdje i smisao života svakog pravo, to. Tako je. Nemanja, šta su planovi? Da li će se uskoro pronaći još neki naslov na književnom nebu? Pa imam uh u glavi, pošto je meni u glavi jako velika zbrka kada je u pitanju bilo koja umjetnost, non stop sam u tome. Uh, imam uh, ideje, neki okvir o čemu bih mogao da pišem, uh, tako da eto, od, to jednu tajnu. A, pošto je te e, za ide tu... eksploziva. A da, ovo nisam pričao nigde javno <laughs> do eto. sad. Uh, pošto na, se na to, pošto je, je za korice. To sam već počeo da pričam. Uh, kad vidiš te boje na koricama, uh, planski su složene od tamnije ka svjetlije, od da, zemljika, zemljika nebo. Knjiga je takva na početku, malo grublja. Nekako ja i starim i prihvatam, ne prihvatam okruženje, nego pronalazim svoj put kroz to okruženje. I zapravo taj zmaj koji vidiš na koricama ima jedna rečenica gdje sam je napisao uzaludno puštaš zmajeve tražeći vjetar između četiri zida. E, taj zmaj sam zapravo ja. u svet. I izašao, prošao kroz taj lavirint tog upitnika i došao do neba, do visine gdje ja stvarno zaslužujem i ja smatram da zaslužujem da pripadam. Tako je taj zmaj koji je prošao tu. A na podređeni korica to je to što sam rekao, ta ekskluziva koju ćemo da otkrijemo sad. Uh, ima zmaj koji uh, prelazi iz okvira boje, kao što vidiš. Da, I tako je. ide na taj crni dio. Svi mi težimo nečemu u životu. I kad to nešto ostvarimo, ok, radujemo se, srećni smo i slično, Ali očekujemo šta je dalje. Tražimo da vidimo šta je to dalje. E, taj zmaj ulazi u to tamno jer ne zna šta ga čeka. E To je taj dio koji će da bude naslovnim koricama sljedeće knjige. Mm -hmm. Taj zmaj koji je ušao, taj tamni dio i našao to što treba da bude. Pa dobro, znači to je svakako jedan nastavak, nastavak borbe i puta i Tako nadamo je. se da će svakako biti kao i ovoga puta. Pa iskreno se nadam ja, pošto je ako veliki odzive za knjigu, nekih desetak, petnaest dana je kompletan tiraž naručen. Šijajno, Tako, da, da. Prosto sam oduševljen. Ja nisam znao kako će to da, da se da odjekne u javnosti. Evo, mi se svi trudimo. Pa da. Čim je kvalitet tu, to svi prepoznaju. A to, to je ono što mi je trome drago. Jako Sjajno, drago. znam da imaš mnogo razloga da ovoga jutra budeš zadovoljan kao i 19. marta. Evo da. ja, dragi gledovci, možda sam malo dosadna, ali moram da vas podsjetim. 19. marta... Opičte, malo, jel? Malo. <laughs> ne, ne, za mene nisu Može još slobodno. <laughs> <Možda> <laughs> 19. marta. Da, 19. Mart. Da, 19. mart. <laughs> A to već, znači, jesmo. <laughs> Pa mislim da jesmo. Ali ajde, znaš šta nismo rekli? Da. 19. mart. 19. mart. Da, Dava, bravo. To prvi put šta mart? <laughs> E, pa tada je promocija tvog prvog naslova Dvoličnost. Besmisla, Nemanja Gavrić, zapamtite ovo ime, dođite do ovog naslova i neka vam posluži kao priručnik. Čuli ste neke reči, čuli ste neke vrlo smislene reči, a možete onda misliti šta ima u sve je Baš svega tu. Sve je tu, upakovano, Paketić. <laughs> paketiće. Nemanja, hvala mnogo, Nema srećen ti put u Bijeljinu, hvala pozdravi sve u Bijeljini Hoćemo. i naravno nek 19. mart, to nismo rekli, da, 19. bude 19. za pamćenje. <laughs> hvala ti puno i hvala, hvala na gostoprimstvu i vidimo se nadam se opet. Tako, hvala. Vidimo se. Dragi gledalci, sve ste čuli, sve ste zapamtili. Neću da vam više ponavljam, da ne kažete da sam dosadna, ali zaista kada su ovako važne i teme, i razgovori, i gosti, i naslovi, mi moramo ponoviti, a vaše je da zapamtite i da ostanete uz nas. Mi ćemo biti srećni.